Pozdrav dragi prijatelji, živio Isus. Mi danas slavimo pobjedu. Pobjedu ljubavi, istine i svjetla nad mržnjom, laži i tamom. To je ujedno poruka za ovo naše vrijeme koje sada živimo, koje je vrlo teško za sve nas i koje svi osjećamo. Ali ono što je najvažnije od svega, to je da ostanemo zajedno, da ostanemo ujedinjeni i da ostanemo pozitivni u vjeri i u nadi, da će sve ipak na kraju onako biti kako treba. I tim putem ću pročitati jednu svoju pjesmu iz knjige Tota Tua. Skok u nebesa. Kada tama ovog svijeta zauzme sav slobodan prostor, bez mogućnosti udisaja zraka, sakrivam se u svjetlo tvojih svetih i dubokih rana, čekajući u tišini svoje strpljivosti taj gromoglasni procvat svijeta nade, svijeta vječnog života. Kako li su duboke i široke tvoje rane, osjećam kako bi se cijeli svijet istoga trena mogao sakriti u njih i postati bolje mjesto za život. Tamo želim ostati, sa toga izvora utažiti žeđ duše, oslikavajući vjernost sve rezbarije sa svoga životnog križa. Oh, kada bih mogla barem na trenutak ostati postojana zemlja tvoga posijanog sjemena, jeka zvona od nasljeđa tvoje riječi, čini mi se tada da bi sav moj svijet nepovratno uskočio u nebo. To je naša misija. Uskočimo u nebo, živimo sveto, živimo dobro, čestito. Jer čovjek, ljudsko biće, pozvan je na tu misiju. Svaki dan je blagoslov. Ovo što smo zdravi i ovo što smo živi. Sa tim pozitivnim mislima i sa pozitivnim željama, pozdravit ću vas sve.